U Isusu Kristu, ljubljena braćo i sestre. Danas Sveta Majka Crkva slavi blagdan Svete Monike, koja se rodila i živjela u 4. stoljeću. Rodila se u Africi, u mjestu Tagaste, od veoma pošteni kršćanski osvjedočeni roditelji. Monika je bila dobro odgajana od svoje majke i jedne sluškinje. Pa ipak unatoč dobrom odgoju, Monika je kao mlada djevojka se odala piću. I kad je jednom bila u prepirci sa sluškinjom koja ju je nazvala pijanicom, ta riječ je toliko duboko dirnula u srce da se od tog trenutka zauvijek oslobodila te svoje mane. Ispovjedila se i Bog joj je dao milost da više nikada s tim nimala problema. Ona se brzo razvela u lijepu i zrelu djevojku i udala se za činovnika Patricija, ali poganim. U ono vrijeme je bilo malo momaka kršćanskih, pa su poneke djevojke se udavale za poganim. Patricije je bio po naravi čustven čovjek, osjećan, autoritativan i silno sklon na srdu. Srdit, rekli bismo mi. Ali Monika je bila žena izvanredni, naravni, nadarani vrlina. Resla ju je silna jakost duha, poštrovnost, a i profinjena osjećajnost. I od nadnaravnih vrlina nepokolebljivo pouzdanje, postojana molitva i stalno razmatranje Svetoga Pisma. Evo, u tom nam može biti veliki primjer. Bila je ona jako ponizna i veoma uzornog vladanja, tako da joj se sam muž divio koji joj je jako zagorčavao život. Patricije je volio svoju dobru ženu Moniku, ali ipak kao vrući Afrikanac nije ju poštedio od boli zbog bračne nevjere i preljuba. Monika je mnogo trpjela uz takvog čovjeka, trpjela je zbog njegove srdžbe, zbog njegovog potezanja s krštenjem i zbog njegove nevjernosti. Njegovu nevjernost tako je strpljivo snosila da se nikada nije zbog toga s njim posvađala, jer se čvrsto uzdala u milost Božiju da će se jednom ipak obratiti i postati osvjedočeni katolik, što je bila žaka žena. I kad bi se Patricija naljutio na svoju ženu, Monika mu se ne bi nikada suprotstavila, ma ni riječu, a kamoli djelo. Ona je u sebi molila i svladavala je srbu svoga muža dobrim sestima svojom blagom šutom. Sve je to trpjela iz ljubavi prema Bogu. Bilo je to upravo prvotno veliko životno djelo te velike žene koja je vjerno surađivala s Božjom milošću i njegovim nadahnućima. Dolazile su joj često prijateljice s modricama na licu i tužile se na svoje muže, ali ona bi ih pitala koliko im je tu jezik. Radije neka skrate jezik, neka zatvore usne i neka ne govore ništa, kad muževi izostavljaju, odnosno zagorčavaju život. Sve je Monika pokušavala kako bi se muž obratio i priznao Isusa za svoga spasitelja. Zato mi je često govorila o Isusu, ali više životom nego li riječima, i to s najvećom strpljivošću i ljubavom. Ta jezik strpljive ljubavi, ta mudrost strpljivom nošenju križa nije mogla ne djelovati na njenog muža. Osjeti je on to vidio. Milost Božja nalazi načina kako doći do srca onoga za kojeg se moli i žrtvi. Njezin muž poganin obratio se. Postao je katekumen i krstio se baš u trenutku sve smrti. Monika i njen muž Patric imali su troje djece, dva sina i jednu ćer. Monika je kao prava kršćanska majka nastojala svoju djecu odgajati u strahu poštovanju Božjem. Govorila im o vječnom životu za koji se isplati živjeti žrtvama. Te bi iznamenovala znaku Svetog križa i tako bi im zarana usađivala u dušu i u srce pravu kršćansku vjeru. Kad je navršila 40 godina, njen se muž Patricije preselio u vječnost,
a tada počinje za nju 16 najtežih godina njenog života, ali njezino najslavnije životno razdoblje. Iako je Sveta Monika po svojoj djeci dala duboki kršćanski odgoj, njezin sin Augustin je krenuo putem strasti grijeha. Majka ga je neprestano opominjala, ali njemu su se te opomene pričinjale kao neka naklapanja, kojima bi bilo je to potrebno da se ona toliko ne brne za njega. Monika sve je činila, molila je, postila da se sin krsti, da se odekne grešnog života. I u 33. godini, nakon punih 16 godina žarke molitve, sin se obratio. Odrekao se manikerske sekte, nevjere, te zablude i postao je katolik. Jednostavno Monika zahvaljuje na tome dobrom Bogu, da je uslišio njene molitve i da je sada sin spašen. Braće i sestre, evo koliko može jedna ustrajna i žarka molitva jedne majke. Dakle, nema toga koga ne može obratiti molitva krunice, molitva svete mise, ako se za nekoga upravo nešto tako čini. Kad je razgovarala s biskupom Ambrozijem zbog svoga sina, jer je dugo godina čekala njegovo obraćenje, on joj je rekao: sin toliki suza ne može propasti. Doći će dan kad će Bog uslišiti molitvu i kad će on progledati, kad će se otvoriti milosti Božjoj i postati novi čovjek. Da, braće i sestre, tako Bog uslišava i nagrađuje one koji mu se utječu i koji ga mole. I kad je već doživjela to da se sin obratio, ona se teško razboli. Prije svoje smrti rekla je svome sinu Augustinu kako je sretna što se on obratio, što je Boga našao i što sada živi za njega. Priznala je da je više ništa ne veseli u ovom svijetu, nego bi željela živjeti samo zato, evo, da što prije ode Bogu, a da je se sinovi, njena djeca, sjećaju posebice kod oltara kad slave svetu misu. I u 55. godini ona se seli Bogu, ide da primi onu nagradu koju je zaslužila svojim čestitim, uzornim, osvjedočenim kršćanskim životom. Braće i sestre, u današnjem ulomku evanđelja slušamo teške prijekore koje Isus upućuje pismoznancima i farizejima. Čušali smo ovih dana o tome puno. Isus ih naziva licemjerima, a kaže i zašto: vi izvana ljudima izgledate pravedni, a iznutra ste puni licemjera i bezakonja. Zar to nije opomena i svima nama, svim osvjedočenim katolicima, da nam izansko ponašanje uvijek bude izraz upravo čista i pravedna srca? Potrebno imati čisto srce, a ne licemjerno, ne neiskreno. Sveti Pavao piše Filipljanima: što je god istinito, što je god časno, što je god pravedno, što je god čisto, što je god ljubazno, to neka vam je na srcu. Razmislimo o tome, uzmimo tog srcu. Osobito među ljudskim odnosima i djelatnostima mnogo pomažu krijeposti koje se u ljudskom društvu s pravom cijene. Ali istina nanese takavo vrijeme da dok se jedni hvale svojim agnosticizmom i svojom nevjerom, to izgleda kao popularno. Ove krijeposti jesu dobrota srca, iskrenost, karakternost i ustrajnost, uporno zalaganje za pravednost, uljudnost, briga i ljubav za siromašne i one kojima je potrebna naša ljubav. Čovjek u svojoj revnosti može nekada Boga čak zaobići, zaboraviti, ne vidjeti, u svojoj se pobožnosti od Boga udaljiti. Naime, kao ljudi smo uvijek u opasnosti koristiti Boga za svoje one prizemne niske ciljeve, pokušavati prisiliti Boga da nam služi i ispunjava naše možda opravdane želje. Upravo svojim presavjesnim nastojanjima da u tančine ispuniti njegovu volju,
ne odstupiti ni u čemu od njegovih zapovjedi i propisa, čovjek pokušava na neki način učiniti da Bog služi njegovim interesima i prohtjevima. Ali pitanje je srca ovdje. Moramo pristupati srcem i s ljubavlju svom Bogu. Imati ga stalno u srcu i pred očima, onda ćemo pravo postupiti. Onda ćemo sve svoje pouzdanje staviti u njega. Ljude koji imaju vjeru, a nisu pobožni u srcu, nisu oni susreli zapravo Boga. Oni govore o Bogu, ali ga ne dodiruju. Nisu ga iskusili, nisu njime zahvaćeni i onda o budućem životu svjedoče na svoj način. Žive zapravo ovaj svjetovni život, a kao da im je onaj vječni tako daleko. Ili imaju svoje posebne projekcije i shvaćanje toga života. Isus traži da svatko bude ono što jest, osoba, da se poistovjeti sa sobom, svojom biti, a ne da se priklanja mišljenju većine. Vjera je stvar srca i osobnog predanja, osobnog povjerenja u Boga. Dopustiti Bogu da te zahvati snagom svoga duha i kad to tako bude, kad Boga doživiš, iskusiš, onda Božja snaga ulazi u tebe, onda si u stanju činiti djela koja Bog sam čini. Samo u duhu, samo osobno, egzistencijalno i jedinstvu sa samim sobom dade se živjeti pred Bogom ili točnije u Bogu, s Bogom i po Bogu. Samo kad se čovjek do kraja izruči Bogu, započinje djelovati rast u nama Isusovo kraljevstvo. A to je ona pravda, ljubav, mirost, milost, sreća, svetost, ma jednom riječu raj, sam Isus. Isus želi zagrijano srce, cjelovitu ljubav, ne polovično srce. Vjera bi nam trebala pomoći kako bi postali bolji, plemenitiji, savršeniji i svetiji. Možda nam ovaj primjer to zorno pokazuje. Jednu mladu hodočasnicu koja je doživjela svoj nezaboravni potres i susret s Međugorskom gospom, kad se netom vratila iz Međugorja, pitala je mama, majka, kćer jesi vidjela gospu Međugorsku? Pomalo zatečena pitanjem nije se dala zbuniti, nego je odgovorila, mama, u Međugorju se nalaze dva brda, brdo ukazanja i brdo križevac, mnoštvo suvenirnica, nekoliko hotela i ništa više. Ali u ovom ništa može se sve naći. Kad sam došla u crkvu, najprije sam pozdravila Isusa i onda se uputila na brdo ukazanja. Tu sam se molila. Ovu molitvu ne mogu nikako zaboraviti. Prvi put u životu doživjela sam kako Bog sluša moju molitvu, kako me voli i kako sa mnom ima svoj plan. To je bio moje prvo iskustvo Boga, baš u ovom milosnom mjestu. Snažno i duboko sam osjećala da Isus moj veliki brat. On je to postao iz ljubavi prema meni i svim ljudima. On se za mene rodio, za mene živio, trpio, nosio teški križ na Kalvariju i umro na njemu. Zar ima veće ljubavi od te? Sigurno ne. Zašto to nisam prije znala? Potrebno je bilo doći u ovo milosno mjesto i sve to iskusiti i doživjeti. Tu na brdu gdje se nebo otvorilo, gdje nam je Gospa Kraljica Mira došla, iskusila sam da je Gospa moja majka i da se radi mene ukazuje. Stalno su mi srca izvirale riječi zahvale. Hvala ti majko za ove trenutke. Oni su milosni, oni su spasonosni. Sve mi je sad jasno. Ti si Gospa vama došla da nas sve povedeš svome sinu Isusu. U njemu možemo imati sve. Radost i mir, ljubav i životnu sreću. Isuse, uđi u moj život. Od danas želim samo tebi pripadati. Molim te, pomozi mi da ti se potpuno iz dana u dan predajem, da ti postanem što sličnija. Tako je ova djevojka odgovorila svojoj majci kako je vidjela Gospu. Da, braće i sestre, evo milijuni i milijuni ovamo dolaze, susreću se s Bogom, počinu živjeti novim životom. Evo i naša majka nas zove i kaže nam da molimo na njene nakane, to je za obraćene svi ljudi. Sotona želi uništiti onaj plan koji Bog ima s nama, želi nam uzeti, ukrasti mir koji nam Bog dariva preko Gospe.
Zato ponavljanje molite, vrlo je bitno i važno, kako bi Bog mogao preko svakog od nas djelovati. Evo, to je zadaća naša koji dolazimo ovdje na ovo milosno mjesto. Neka nam srca budu uvijek otvorena Božoj volji. Bog ljubi nas neizmjerno kao i naša nebeska majka i želi nam pomoći. Do nas je hoćemo li se prihvatiti njene majčinske ruke i sretno koračati prema spasenju svome i svoje braće i sestara. Zato, braće i sestre, na ovom milosnom mjestu pretvarajmo svaki trenutak života u trenutak spasenja za sebe i za svoje braće i sestre.